A sa mnom je u studiju sada Nikolina Borčić, profesorica političke komunikologije. Dobro jutro, dobro vam došli. Dobro jutro. Evo, ovaj tjedan je nekako obilježilo to najave kandidaturi predsjedničkih, odnosno izostanak najavi. Čini mi se nekako da će to i naredne tjedne obilježiti. Za početak, ono što smo čuli jučer od Kolinde Grabar-Kitarović, odnosno vidjeli u tom njezinom priopćenju, ta najava da neće do 5.8. barema, vidjet ćemo koliko će još proći i nakon tog datuma, neće objaviti svoju kandidaturu. Pa evo, ja prije svega mislim da trenutna predsjednica ima dva, barem jednog sigurnog i jednog vjerojatnog izazivača koji su jesu onako više showman. Dakle, na taj način komuniciraju barem za sad i ona mora stvoriti neke svoje nove teme o kojima će se onda pričati. Jedna od tih tema koja se evo trenutno nameće je to hoće li se ili kada će se kandidatirati. Realno sam trenutak kandidature nema nikakav utjecaj na način kako će, hoće li se ona, hoće li ona ovako ili onako komunicirati na pojedinim eventima. Tako da prije svega mislim da je to jedan od razloga. Dakle, otvaranje, odnosno kreiranje nove teme koja puni medijske stupce i ljudi pričaju o tome. A druga stvar je da je to možda na neki način pokušaj traženja svog načina komunikacije tijekom predsjedničke kampanje, jer na taj način ona ističe važnost tog 5. kolovoza, Dana domovinske zahvalnosti. Dakle, kao odaje joj veću počast ako će na tom danu ona biti kao predsjednica, a ne ujedno i kandidatkinja ili jedno i drugo. Ne isključuje jedno i drugo. Je li to možda i dio neke taktike, tako da pusti ostale kandidate da se međusobno sukobljavaju što dulje moguće, razno Kolakušiće, Pernare, Milanoviće, neka oni sada se bore sa razno raznim temama, a ja se za sad kad me pitaju samo nastupam kao vrhovna zapovjednica, kao predsjednica, neću se uplizati u te, dakle, ove stvari svjetovne i tako stajaće sa strane i onda tek na kraju tamo negdje krajem ljeta kad se svi vraća uz godišnjih, ona najavi svoju kandidaturu. Pa sigurno, to je sigurno strateški također jedan od razloga, ali to je na neki način i logično, a s druge strane ponovno to je daje prostor nekakvog komuniciranja o medijima i opet privlačenja pažnje, a nije se, da tako kažem, s njima raspravljala. Znači, ne ide na razinu izazivača, a opet nekakvu kreira znatiželju. Hoće li se, kad će se kandidirati? Može li išta izgubiti s tom taktikom? Ono, u trenutku kad se ona kandidira, ovo će sve biti zaboravljeno. Meni se čini da tu isto, ono, čisto strateški, ko će kome ukrasti šou. Zoran Milanović, taj nastup kojeg smo vidjeli, za početak ovaj način najave, dakle, tom promjenom profilne slike na Facebooku. Pa inače je trend svuda danas više ta estradizacija, taj stvaranje nekakvog šoa, privlačenja publike u političkoj komunikaciji. Evo čisto primjer ukrajinskog predsjednika koji je bio glumac. Dakle, nekako ono što više napraviti nešto drugačije, na neki način privući pažnju, a na način na koji nitko to nije napravio do sada. On je privukao pažnju i najavom, ali on je inače kao tip govornika osoba koja privlači pažnju. Njegov figurativan jezik rijetko ko može kopirati, tako da svakako će biti zanimljiv izazivač. Da, to ćemo kasnije pričati. Za sada bih vas još pitao, baš vezano za Zorana Milanovića, taj njegov prvi nastup. Je li se uspio nekako kontrolirati, je li uspio slijediti komunikacijske savjete ili se ipak pokazao u nekim pogledima onako u svom starom gardu? Pa ja njega ne doživljavam kao govornika koji jako slijedi nekakve vanjske komunikacijske savjete. Ja mislim da on svjestan pozicije trenutne, svjestan je da je predsjednička kampanja uvijek personalizirana. Dakle, najveća je važnost na samoj osobi i mislim da neće komunicirati, odnosno pretpostavljam da neće komunicirati na isti način kao što je komunicirao na prethodnoj političkoj funkciji, ali sumnjam da ćemo biti lišeni njegove figurativnosti. Dakle, on je naprosto takav u izričaju, njegove rečenice vrlo su teško prevodive, recimo kad ih prevodim na njemački, znači najviše mi muka od svih političara zada upravo on. Drugačije koncepte spaja, naprosto drugačije, tu mislim da će on ostati isti. Samo vidjet ćemo koliko će biti fokusiran na sebe i na svoju komunikaciju s javnošću ili će biti više komuniciran na svoje suparnike. Ovo je dio njegove komunikacije gdje kaže on imam želju, da postoji želja, ali onda dodaje nastavno na te rečenice
Da, ali ova funkcija je takva kakva je, kao dok je ne ukinu, dok je jednostavno ne odluči parlament, dok ne odluči sabor o predsjedniku, mora je neko obnašati, kao ono reda radi da dolazi tu. Je li to možda odbio pojedine birače? Pa gledajte, mi smo vrlo neobično biračko tijelo, ja bih rekla, prilično pasivno i ljudi se ne bave možda dovoljno uistinu sa porukama, znači sadržajem. Jednako kao ako se sjetimo, trenutna predsjednica je tijekom svoje predsjedničke kampanje obećavala aktivnosti koje nisu u skladu s predsjedničkim dužnostima. Tako da, evo, meni se čini da će više ova predsjednička kampanja, odnosno kampanja za izbore biti na razini uistinu ko je kome ukrao šov i na koji način će se nešto iskomunicirati, nego same poruke ne može se puno toga promijeniti jer u konačnici stvarno nemaju ovlasti. Kad smo kod tog šova, Miroslav Škoro, misteriozne ove izjave, pa neće, pa hoće, pa se špekulira sada bi moglo... A tako isto bilo i sa Kolindom Grabar-Kitarović. Ako se sjetite prije najave, ja se sjećam onih fotografija iz Dubrovnika kada ona s one neke plaže ide sa ruksakom, pa hoće, neće, hoće se prijaviti. Znači, otprilike je to uvijek bio sličan scenarij, tako da, evo... Vidjet ćemo. Rekao je da će uskoro dati izjavu. Da, kada uđe Miroslav Škoro u utrku, kakva će onda nastati razina komunikacije? Pa Miroslav, pa, znači, dakle, ponovno danas je trend svuda, ta estradizacija politike. I trenutno je in, da tako kažem, ironija, šala, znači rađenje šova na taj način. I tu nekako mislim da Miroslav Škoro ima taj način komunikacije kojim će pratiti te trendove. A s druge strane, zavisi kako će ga mediji pozicionirati, jer on nije samo pjevač, on je već doktor znanosti, pa eto, ako bi bio recimo slučajno izabran, nećemo imati muke po studiranju. Znači, pjeva, predsjednica voli pjevati, kroz te koncepte su komunicirala sebe, tako da mogla bi to biti zanimljiva kampanja. Kažem, poruke, nažalost, su sve češće manje važne, političarima našima više način na koji kad i koji će i kako će prezentirati, pa evo vjerojatno će nas nastaviti iznenađivati načinom. Vidjet ćemo kako će se predsjednica nositi sa time. Nije samo pjevač, nego i doktor znanosti. Tako to mnogi ističu, da dosta smo ga čuli samo u komunikaciji na način pjevača. Dakle, njegovo potencijalno biračko tijelo nije čulo što Miroslav Škoro misli o INA-MOL situaciji, o migrantskoj krizi i o tome. Kada on krene komunicirati u tom smjeru, barem u onom smjeru koliko ima ovlasti ured predsjednika, predsjednice, koliko će to odbiti možda ili privući njegovo biračko tijelo? Pa ja vjerujem da će on neovisno, znači kod populacije koja će glasati za njega ako se on kandidira, da je on prvenstveno će biti iz pozicije pjevača, znači iz pozicije javne osobe. Nažalost, naše biračko tijelo nije dovoljno kritički usmjereno političkoj komunikaciji. Da je, imali bi kvalitetniju argumentiraniju komunikaciju. Budući da nije, mislim, podsjetimo se, mi smo jedno od rijetkih, ako ne jedina država uslijed europskih izbora u kojoj se u medijima komuniciralo o ratu. Znači, europski izbori, trebali smo pričati o budućnosti, naše teme su bile o ratu. Tako to ne govori samo o političarima, govori primarno o nama kao javnosti. Tako da ja vjerujem da oni koji će glasati za Miroslava Škoru će vrlo vjerojatno glasati jer im je simpatičan kao pjevač. Mislim, vidjet ćemo kako će on razviti svoju kampanju. Da, vidjet ćemo. Imali smo nedavno tu studiju i Mislava Kolakušića, iznenađenje europskih izbora, koji na pitanja o ovim drugim stvarima, osim korupcije, osim pravosuđa o kojima često pričao, je onako dosta izbjegavao odgovor, čak do te razine da je rekao da misli da o pobačaju se treba odlučivati na referendumu. Koliko će sada taj način komunikacije mu oduzeti, a i recimo budući da imamo tu i jednoga saborskog zastupnika još uvijek Ivana Pernara, dakle koliko će taj način komunikacije oduzeti njemu birača ili neće?
Pa ja, i to ćemo isto vidjeti kako će se dalje razvijati. Ono što je, što možemo zaključiti, da je on zapravo vrlo direktno rekao svoje ambicije. To ne čujemo danas često u našoj javnoj komunikaciji, tako da možda mu to upravo bude plus kod glasača koji žele njega kao opciju. Dakle, on ne skriva to da, konkretno gospodin Kolakušić, ne skriva to da želi biti i premijer i predsjednik. Tako da evo, možda upravo glasači koji su mu i sada na europskim izborima dali glas, nagrade tu njegovu direktnost. Vidjet ćemo. Sa komunikacijskog aspekta, mogu li išta promijeniti savjeti, ti komunikacijski savjeti? Često čujemo o stručnjacima koji se priključuju kampanjama na ovaj ili onaj način. Nekako mi se čini kao da vidimo, barem kod ovih glavnih kandidata, da imaju savjetnike i da ih donekle pokušavaju slijediti, ali onda jako brzo jednostavno iskoči ono njihov karakter, da tako kažem. Pa da, ja bih rekla da. Evo, ja sam uvijek radila zanimljivo istraživanje kad sam imala priliku predavati izvan Hrvatske, pa sam tako primjerice u Parizu 3 godine za redom puštala njihovim studentima naše političare, bez da sam išta rekla o njima i poziciju, ništa i oni su vrlo brzo, zapravo oni su morali pisati svoj dojam, ispunjavati anketu i ono što je meni bilo na neki način poražavajuće je da zapravo oni temeljem tih par minuta što su gledali i slušali političare, a ne i razumjeli. Milak taj kolegi gdje morao slušati hrvatske političare. Da, sad ću to napraviti u Indoneziji isto. Da je zapravo, oni su zapravo imali isti stav kao i mi u Hrvatskoj koji ne bismo glasali za tu osobu. Tako da bih ja rekla da se na nekoj razini sadržaja nisu puno odmakli od onog što pokazuju samim svojim izričajem. Ali nisu oni krivi za to, mi smo krivi za to jer im može biti. Znači, oni će biti, biramo ih neovisno o tome što nam pričaju. Tako da, dok se ne poraste ta svijest o tome da prvo izlazak na izbore, a onda ipak praćenje onog što govore nije ključno, mi ćemo imati koje kakve evente, koje kakve izjave, a u konačnici nekako ne vidim da se puno toga mijenja. Za kraj bih vas još samo pitao kako će izgledati ta kampanja, odnosno trebaju li sad kandidati krenuti u obilazak Hrvatske? Već ima najava da će Zoran Milanović, mislim, ići u Brezovicu. Treba li to biti njegov put ili treba biti sa strane pa se onako tu i tamo uključivati? Pa ako sam dobro vidjela u medijima, čini mi se da je on odabrao taj put nekako više kontakta sa mogućim biračima, a to je nešto što mu se prije pripisivalo kao nedostatak, da nema dovoljno kontakta sa biračima na terenu. Tako da vjerujem da će ovaj put, budući da je uistinu sve za njemu, stranka mu naravno daje logističku potporu, ali primarno i njegov imidž u javnosti, da će on, pretpostavljam, više biti među ljudima. Ne bih se čudila ni da evo imamo ljetnu pozornicu u svakom gradu na kojoj će nastupati Miroslav Škoro. Dakle, mislim, šala, ali naprosto to je nekakva prilika i ljeto je vrijeme kada će morat popuniti medijski prostor, a evo, predsjednica uz temu da neće glasati ili da će eventualno otići u Europu, ne znam koju novu će još temu kreirati da bi istakla svoju prisutnost u medijima. Hvala vam puno na ovoj analizi i na gostovanju u Novom danu. Hvala.